Danas ćemo učiti od 5 tehnika uspostavljanja dominacije koje će vam pomoći u gotovo svim aspektima vaših života. No vama kao budućim ginekolozima ja sam tu da demonstriram kako ih možete koristiti na svojim pacijenticama. Krenimo od jedne lake mete. Trudnica na samom porodu i još tome prvorotkinja. Dakle, dolazimo žena u trudovima i pita može li roditi u bazenu. Što biste vi na to odgovorili, kolega? Pa, ako smijem pitat, imaju li naše bolnice uopće bazene za rađanje? Dajte, kolega, to je sad potpuno nebitno. Pa bi li vam bilo draže da ženu porađate dok leži na leđima, tako da lijepo i komotno sve vidite, ili se hoćete mučiti i močiti? Jednostavno ćete joj reći, gospođo, pa niste došli u toplice. Dakle, tehnika koju ovdje koristimo je ismijavanje. Jer ako mislim da je tražila nešto glupo, onda te neće dalje tražiti. Kolega, recimo da vam se žuri i želite malo ubrzati porod. Kako biste uvjerili rodilju da pristane na drip? Pa, ja bih joj ukazao na dobrobiti ubrzanog poroda, sa posljedicama i rizicima ju ne bih zamarao. Bravo, kolega, tako je. Dakle, uskraćujemo informacije kako bismo izmanipulirali željeni ishod. I pošto smo ubrzali porod, imamo medicinsko stajalište da se vaginalno tkivo neće prirodno rastegnuti do kraja smjene, stoga primjenjujemo... Urez međice? Tako je. I tu nam idealno dolazi tehnika oprečnih poruka, kroz koju uvjerimo rodilju da je alternativa prirodnog pucanja loša, ako ne i gora od samog ureza. No, ako ona ipak počne propitivati nužnost rađanja na leđima, ubrzanje poroda ili urezivanje međice, uvijek nam tu ostaje tehnika nametanja krivnje. Jer vi, kolega, kao doktori, vi ste ti koji ste u poziciji moći. Kad nešto krene po krivu, vaša riječ vrijedi više. Naprimjer, rodilja nije dovoljno tiskala ili njeno vaginalno tkivo se nije dovoljno brzo širilo. Ona je također osobno pristala na sve vaše zahvate. Njeno tijelo nije bilo kompetentno roditi, a ne vi koji ste ju porodili. I kao zadnju tehniku dominacije imamo ignoriranje. Jer vi imate pametnije posla nego odgovarati rodilji na pitanja na koje ona i onako ne želi znati odgovor. Recite, kolegice. Kako je moguće da je išta od ovoga što ste naveli uopće dopustivo? Pa tako, draga kolegice, kad se tehnike dominacije koriste često i pacijenticama se ništa ne objašnjava, te stvari postaju uobičajena praksa.